Dragi prijatelji, prije godinu dana krenuli smo u odlučnu bitku protiv pandemije. Zajedništvom i pravim odlukama pokazali smo da je Istra opet korak ispred. Dokazali smo što se može postići sa jakim i jasnim planom. U mjesecima koji su pred nama, napravit ćemo sve da saniramo posljedice pandemije i da zajedno krenemo putem oporavka. To znači da ćemo jačati gospodarstvo i podržavati naše gospodarstvenike, ubrzati digitalizaciju gospodarstva i javne uprave, razvijati poljoprivredu i turizam, prometno povezati Istru, modernizirati škole da se pripremimo za poslove budućnosti i postati šampioni u projektima zaštite okoliša. Drage moje Istrijanke i Istrijani, danas se kandidiram za vašeg župana i pozivam vas da zajedno napravimo novi iskorak prema još jačoj Istri. Gremo hrabro naprijed. Insieme per un futuro migliore. Jer najbolje tek dolazi.